došli smo iz Zagreba samo ovdje, evo, da vidimo i prelijepo. Već sam drugi puta ovdje i prekrasno je. Autohtono, prema priči, prekrasno. It's our first time seeing the culture event, so it's very eye-opening for foreigners, so thank you for having us here. Yeah. And the costume was beautiful. Samo su neki od komentara posjetitelja koji su došli u Buševec pogledati raskoš, bogatstvo, tradiciju i običaje, a koje su kroz glumu, pjesmu, ples i svirku dočarali izvođači u velikom scenskom prikazu Turopolske svadbe u organizaciji Ogranka seljačke sloge Buševec. Vrlo zahtjevno, vidite ste sami, vrlo zahtjevno, sa jako puno izvođača, sa jako puno promjena scena, dvije scene, 150 izvođača, konje, kočije. Uspjeli smo izvesti, ja mislim da evo, koliko su nam ljudi dolaze čestitaju, znači da smo ipak dobar posao napravili i da smo očuvali ovu kulturu i baštinu ovog našeg kraja. Neki od običaja koji su se mogli vidjeti u ovom dramskom, folklornom i društvenom spektaklu su običaj prošnje, pogađanja za škrinje, tesanje luči, obredno kolo. I prsteni, i darivanje mladečkov, i tri puta okretanje oko ovoga u smjeru kazaljke na satu, znači u smjeru sunca. Sve to ima nekakve svoju priču, svoju pozadinu. U svadbi su sudjelovali i folkloraši iz Mraclina kao i Donje Lomnice, a pročelnica za kulturu, sport, tehničku kulturu i civilno društvo Jadranka Dujić-Vrlan upravo je istaknula važnost međusobne suradnje folklornih društava s tog područja. Kroz ovakve manifestacije prenosi se ova tradicijska baština koju imamo i ovo je jedan zaista jako dobar način, jako lijepi put da se naši tradicijski običaji očuvaju i opstaju i dalje. Redatelji svadbe su Mojmir Golemac i Ivan Rožić, dvojac koji je ovu verziju svadbe već režirao 2005., 2010. i 2015. godine.